Regionalna sanitarna deponija EcoSep projekat je koji zajednički realizuju općina Banović i Kladan i grad Živince. Radovi su u završnoj fazi, a radi se na otklanjanju određenih tehničkih nedostataka. U ovom preduzeću ističu da su već preduzeli određene korake da ovo ne bude samo odlagalište kako je prvobitnim projektom bilo zamišljeno, već da se ovdje vrši i mehaničko-biološki tretman otpada. Napravimo ovaj simbiozu ta dva projekta, onda ćemo prići izradi glavnog projekta za MBT postrojenja i onda nakon toga ćemo moći da recikliramo po svjetskim, odnosno evropskim normama, da tek neki 30% možemo da proglasimo kao neiskoristivim, a sve ostalo da iskoristimo kao reciklažni materijal. U općini Banović se radi na pripremi određenih odluka kako bi se spremno dočekao početak rada javnog preduzeća EcoSep. Ovim odlukama o pružanju komunalnih usluga izdefinisat se uloga osnivača općinskog vijeća i javnog preduzeća komunalno kao i građana koji koriste usluge prijevoza i odvoza smeća. Ono što je intencija da se sva domaćinstva općine Banović obuhvate ovom uslugom, također vjerovatno ćemo obzirom i na cijene koje su u ovom trenutku najniže na kantonu i simbolične dvije marke čini mi se po članu domaćinstva, vjerovatno će morati ići u pravcu korekcije cijena i komunalnih usluga, pogotovo kažem što ove godine ćemo, znači odnosno na godišnjem nivou, znači javno preduzeće će imati trošak odlaganja i deponovanja otpada na ekodeponiju, čini mi se negdje oko 300.000 maraka, znači to su dodatna sredstva koja treba osigurati. Iz javnog preduzeća Komunalno Banovići kažu da se intenzivno pripremaju kako bi spremno odgovorili ovom novom načinu odlaganja otpada u okviru sanitarne deponije. Potrebno je izvršiti određene nabavke mašina i popuniti nedostajuće kadrovske potencijale te uključiti sva domaćinstva na području općine u prikupljanju i odvozu otpada. Toku su znači aktivnosti na uvođenju, hajde da kažemo, uvođenju cjelokupnog građanstva na općini Banović u sistem odvoza komunalnog otpada, čime ćemo znači pospješiti, hajde da kažemo, pokrivenost cjelokupnog područja i time ovaj trajno evo riješiti problem otpada na općini Banović uz jedno kvalitetno odlaganje otpada na regionalnoj deponiji EcoSep. Regionalna sanitarna deponija EcoSep sa svojim radom trebala bi krenuti u proljeće, kada će se početi sa prijemom i odlaganjem prvih količina otpada.